Kardinal Josip Bozanić zaredio je 19-oricu novih svećenika. Svečano misno slavlje zagrebački je nadbiskup predslavio u župnoj crkvi Svetog Pape Ivana 23. U Zagrebačkoj Dubravi. U homiliji se osvrnuo na evanđeoski ulomak koji govori o susretu uskrslog s njegovim učenicima. Kad su učenici pristili na obalu, nisu primijetili Gospodina, nego pripravljenu žeravicu i na njoj predstavljenu ribu i kruh. Nisu vidjeli učitelja, nego znakove njegove ljubavi. Tako je i s nama. Mi u svakidašnjem životu ne vidimo Boga, ali pozorno srce razpoznaje beskonačne znakove Božje prisutnosti, koja nas prosvjetljuje, hrani, ispunja i daje smisao našem životu. Dragi ređenici, i vi ćete na oltaru obnavljati spomen na događaje s obale Tiberijatskoga mora, kada budete u prinosu misnih darova spominjali Božju darežljivost te plodove zemlje, drsa i rada ruku čovječih. Svi mi živimo od darova providnosti i suradničkog rada mnogih, kazao je kardinal Bozanić, pa nastavio. A vi, dragi čakrani, ređenje za prezbitere, postat ćete na neki način sakrament Eukaristije, jer Eukaristije nema bez svećenika. Budite uvijek u pomislosti srca svjesni tog uzvišenog poziva i posla. Vršite ga sa strahopoštovanjem, vjerno i pobožno. Na kraju homilije pozvao je sve novozaređene da vjerno idu za Isusom slijedeći njegov primjer ljubavi. Osjećam se radosno, osjećam se uzbuđeno. Ovo je jednu vrstu možda i kraj naše formacije što se tiče bogoslovija, ali početak jednog novog formativnog dijela, odnosno trajne formacije kao svećenika. Radujem se susretu s ljudima, radujem se onome što mi je po polaganju biskupovih ruku sada i omogućeno da im dijelim sve te sakramente, osobito sakramenat ispovjedi, evo i sakramenat Euharistije na kojemu sam sada prvi puta i koncelebrirao na ovome ređenju. Dijelim radost sa svojom subraćom zajedno i sa drugim redovnicima. Čini mi se da je nadbiskup u našem razgovoru rekao da je možda ovo čak i najveće ređenje u Europi ove godine. Stoga evo jedna velika radost za nas, za cijelu crkvu u Hrvatskoj. A ono što bih preporučio sebe i svoje kolege u molitve, svih vas, jer bez vaših molitava, bez vaše podrške, svakako ne bismo mogli biti niti ovo što smo sada postali, niti bismo mogli postati sveti svećenici, odnosno nastojati postati biti sveti svećenici. Svećenici su blago naše crkve. Oni nam, in persona Christi, donose Euharistiju, izvor i vrhunac kršćanskog života. Stoga ne zaboravimo moliti za sve njih.